Na 20. po redu sjednici općinskog vijeća najviše rasprave bilo je oko prijedloga odluke o uvjetima, lokacijama i naknadama za izgradnju solarnih elektrana na području općine Tomislavgrad. Kao jedan od primjera naveden je slučaj elektrana Srđani 1 i Srđani 2. Zbog blizine potencijalne elektrane naseljenom mjestu i obiteljskim kućama, nezadovoljni su mještani koji tvrde da elektrana ne može biti izgrađena u blizini zemljišta za koje je izdana građevinska dozvola, potpisali peticiju u kojom su ukazali na svoje zahtjeve. Šta mi smeta kod bilo kakvi dodjela? Jer imamo koncesije, znači planiraju se solarni parkovi, koliko sam vidio, od Šujice, Emenova sela, Mokronoga, Prisvoja, Stipanjića, Manna sela, Lipe, Crvenice, Bukovice i napravi se jedna javna tribina u općini Tomislavgrad i ne dođe niko. Mislim, je li to apsurd? Ono da je. Ali sramota je da se to ne napravi u mjesnoj zajednici, ako je u Mokronogama, da se napravi u Mokronogama, ako je u Bukovici, da se napravi u Bukovicima, da se malo ljudima približi. To meni djeluje kao prelamanje preko kolona. I to mi se ne sviđa. Evo, nije ovo samo prvi put da predlažem ovo, ali ne čuje se. Ali ovo ću bar da kažem u eter, jer nije u redu i onda evo, ima nema problema, evo, kao što na sjednici čovjek se buni i ne zna da ćemo tu komšija praviti. Ali to su njihove stvari, ja ne bih ulazio, ali treba prezentirati javnosti u svakoj mjesnoj zajednici šta se dešava. I još sad, šta je po meni, možda će biti problem tu, solarni paneli, kad izađe rok trajanja 30 godina, hoće li tu biti neko povjerenstvo koje će to odlučiti, šta ćemo sa njima, kako ćemo, hoće li biti skuplja pita nego tepsija, hoće li zbrinjavanje solarnih panela koštat više nešto smo dobili, evo to ne znam hoću li ja doživiti. Vrlo nezgodno, ja nisam stručnjak za tako nešto i ne mogu pričati o tome, ali vjerujte, i ja bi bio taj koji bi se pobunio da imam to pred svojom kućom. Vidio sam sve i svašta, dakle i na bliže i na dalje i tako dalje, i stvarno ne znam vam o tome kazati ništa koja je štetnost i tako dalje. Ali definitivno ovi ljudi koji se bune su upućeni u tu cijelu priču, vidi se da su razgovarali sa ljudima od struke, sa ljudima koji znaju o tome puno više, i ta bojazan njihova definitivno ima mjesta i stoji. Stojim i dalje iza toga, dakle ovaj slučaj o kojem smo danas pričali, ja sam uvjeren. Dakle, posebno mi je drago bilo što je gospodin Kovačević kazao da apsolutno nisu protiv projekata, nisu protiv solarnih elektrana, protiv investicija, ali ih smeta blizina njihovim stambenim objektima. Dakle, to mi je bilo pa čak jedno veliko zadovoljstvo čuti, ali kažem opet, iskreno se nadam da će potencijalni ulagač, odnosno investitor, i ova ekipa ljudi koja ima zamjerku na tu blizinu naći zajednički jezik i da će to riješiti. Jer u pitanju je, vjerujte, mi bi definitivno lako donijeli odluku da je u pitanju državno zemljište, ali kad je u pitanju privatno, tu nas se ne pita ništa. Nakon što smo izašli na teren i provjerili situaciju, izjavu smo dobili od Josipa Kovačevića, predstavnika potpisnika peticije. Mi smo se pobunili protiv elektrane, znači gdje postoji visoki napon, gdje postoji trafostanica, gdje postoji dalekovod. I ona se gradi u blizini naših kuća obiteljski, gradi se u susjedne parcele su naše građevinske. Mi ovdje imamo potpisano 22 potpisa, to su sve vlasnici, suvlasnici i nasljednici tih parcela koji pokazivaju želju i volju da grade na tim parcelama obiteljske kuće i da opstanu na ovim područjima. I mi smo u Srđanim najmnogobrojnija obitelj i u općini smo najmnogobrojnija Kovačević obitelj, što je jako bitno u ovom vrijeme iseljavanja. I nama je problem jer se elektrana, u ovom slučaju solarna, ne dovodi se kao solarni paneli, kao na krov da se stavi, što je to sasvim ok. Proizvodnja solarne elektrane i solarne energije za komercijalu, to je znači industrija. Industrija u ovom slučaju se radi na poljoprivrednom zemljištu, što isto nije malo to pitanje zašto se radi tu na poljoprivrednom zemljištu. I mi imamo problem što je to u neposrednoj blizini obiteljskih kuća i direktno sa našim parcijelama granči dole. Samim time ugrožava našu kvalitetu života, znači tu i tu postoji, znači, svakako mogućnost zračenja
i visokog napona. Točno se vidi, znači, da selo, znači, se širi prema polju, znači u ovom smjeru. I urbanistički plan, znači, je donešen da je 500 metara od ceste prema dole građevinska zona. Znači, točno je duž svih naših parcela, naše stričeve, djedovine, znači svi potpisnica peticija. Znači, ide skroz do, znači, te eventualne potencijalne izgradnje te elektrane. Čim time se nama povlači linija dole, znači prava mogućnosti građenja se. Evo, možete snimiti da imamo jednu kuću nizu, drugu kuću nizu, treću kuću nizu, sad gradimo četvrtu kuću tu, označit ćemo mi i pokazat ćemo na lokacijske građevinske dozvole i gradit ćemo čak petu dole kuću. Znači, mi imamo veliku obitelj, mi želimo ovdje graditi kuće na našoj zemlji, u Srđanima. Ne bi želi da nam se povuče linija dole solarnim elektranama, da mi gubimo, znači, mogućnost gradnje. Oni su donijeli danas da odluku da se može graditi do solarne elektrane 4 metra. Nećemo mi graditi kod elektrane 4 metra kuće i obitelj dole staviti, što je suludo. Tim gore slučaj postaje gori, pošto na plinovod, južni tok, BH Hrvatska, cijepa sve naše parcijele. I to ćemo pokazati, ima ucrtano na lokacijskoj dozvoli koji prolaze, evo ovdje gdje je ova bašta, cijepa sve tri naše parcijele na koje su potpisnici sve peticije. I mene samo zanima zašto kao općina služba nas ne zaštiti, zašto nam ne ostavi zemlju, znači, evo, mi smo pokazali volju i peticijom svim da mi tu gradili, da mi tu ostavimo zemljište djeci unučadima, ko što je, evo, meni djed ostavio i ćaća ostavio moje djeci. A problem je taj čak u distanci, znači, mogućnost gradnje solarne elektrane je 100 metara od obiteljske kuće. Evo, mi imamo tu papire, samo radi usporedbe u Hrvatskoj, znači, Evropska unija. Znači, mi svi gledamo Evropsku uniju i svi se težimo Evropsku uniju. Bosna i Hercegovina je vjerovatno ušla sutra da joj dozvoli. U njih su, znači, udaljenost od naselja 500 metara. Naša odluka ovdje donešena rukama 13 vijećnika su stavili na 100 metara. Postavlja se pitanje 5 puta bliže kućama. Zašto? Zašto je u Hrvatskoj 500? U Hrvatskoj se elektrane u blizini Sinj, Dicmo, Zadravlje, Šestanovac, to je sve u krugu 50-70 km odane. Jer i tu žive ljude, su i tu kuće. 100 metara je premalo. 100 metara, to jedino pogoduje se investitorima. Zašto? Da ne, ako je kuća ovdje, mreža je u blizini kuće, znači cestovna infrastruktura je u blizini kuća, naselja. Znači, investitori, manja ulaganja, kopanje puteva, dalekovodi i tako dalje. I tu odluku je upitna. To je na štetu nas. Evo, prvo bito, evo, nas ovdje koji smo podnijeli peticiju. Mi nismo jedini, nećemo biti jedini koji će se buniti protiv odluka i koji će ovo naštetiti. Mi smo ovdje samo prvi. Investitor Ivan Kovačević tvrdi kako je s njegove strane sve u skladu sa zakonom. Mjesto koje je planirano za postavljanje panela udaljeno je od najbliže kuće 200 metara, što za dvostruko više odgovara nego što je zakonski propisano da postrojenje te vrste bude udaljeno od naseljenog mjesta. Što se tiče predsjednika općinskog vijeća i njegove izjave o blizini kuće, trebao bi pričati o zakonskim okvirima i njihovoj provedbi, a ne o tomu što je blizu, a što daleko. Što se mene kao investitora tiče, ako je nešto van zakonskih okvira, ne želim da mi se, kao što i neće, da bilo kakvo odobrenje za solarne panele. Također sam mišljenja da ukoliko sam ispoštovao zakonske okvire, ne bi se trebalo preispitivati mene, nego ljude koji se iz sebi poznatih razloga zbog solara bune. Ono zbog čega me se u ovom slučaju proziva nije utemeljeno nikakvim argumentima, nego je samo priča bez pokrića. Mi smo naknadno kontaktirali službu za graditeljstvo, prostorno uređenje i stambeno-komunalne poslove općine Tomislavgrad kako bi nam razjasnili detalje o tomu gdje se, kako i pod kojim uvjetima mogu graditi postrojenja ove vrste. Otamo su nas uputili u ured načelnika općine, a otamo smo pak poslani predsjedniku općinskog vijeća, koji nam je odgovorio da je sve što je o ovom problemu imao reći rekao na sjednici općinskog vijeća. A evo i njegova odgovora u cijelosti. Kao predsjednik općinskog vijeća Tomislavgrad, sve što sam imao reći o solarnim elektranama rekao sam na posljednjoj sjednici općinskog vijeća, a iskreno se nadam prijateljskom i džentlmenskom dogovoru između zainteresiranih strana uz obostrano zadovoljstvo.
U odluci općine Tomislavgrad o uvjetima, lokacijama i naknadama za izgradnju solarnih elektrana između ostalog stoji da se solarne elektrane grade na minimalnoj udaljenosti od 100 metara do prvog stambenog objekta, ne računajući vikend kuće i kuće za odmor. Da se iste mogu graditi jedna uz drugu, ali i da za pojedine objekte solarnih elektrana koji se planiraju graditi na udaljenosti većoj od 4 metra od privatnog zemljišta nije potrebno ishoditi dozvolu vlasnika zemljišta.